13. jul 2017. godine, ovo me bukvalno posjeća na 26. april 1986. i Černobilska katastrofa, to jeste nuclear disaster. S obzirom kako je danas vrijeme, što ćete vidjeti, što ću vam pokazati, sad bukvalno mi čitav dan danas posjeća na to, jer sam ovih dana pratio, prošli semci nešto sam gledao po internetu, sve ove snimke oko Černobila od početka kako je bilo, nisam mogao naći tačno kako se izdešavalo u tom trenutku, valjda ljudi nisu bili spremni šta je normalno, jeli, ali gledao sam od dokumentaraca neke odmah posljedice nakon toga samo što se desilo videi. Bilo je pa do samog današnjeg trenutka, možda prošle godine kada su već napravljene snimke, uporedba, reportaža svega, onaj, i tačno mi danas dan taj posjeti, s obzirom kako kad sam gledao, još sam neki film ogledao oko tog, sad napravili su kao horor, thriller, drama, ne znam ni ja više koji je sve žanr filma, ali bukvalno sve sam spojio od onih dokumentaraca koji sam našao na YouTube do tih filmova i ovako neki ljudi koji su pravili bukvalno vlogove po Černobilu. Dobro, sada danas što ću morati jeste otići do Dani da nešto odnesem, da uglavnom pokušat ću da snimim neke kadrove u putu. Sad, da li ću moći to zakačim aparat na bajk da bi mogao to snimiti, probat ću. Ako ne, javit ću se ovako put, to ako mognem, bit će super jer bilo tu neki zanimljivi montaža i samih kadrova i dosta toga. Ja sad ću vam pokazati baš kako izgleda sada trenutno napolju kod nas, pa zašto sam to danas baš usporedio. Evo, sada je baš vrijeme i ajmo reći kako treba, spram kako je jutro bilo, jeste sada s oblaci puni. Čitavo je nebo, puno oblaka i sivo, tmurno je nekako napolju, vidiš li se tako vidi, ovako uživo nego što se naprati. Da nam prati ljuda svetlju, ali bukvalno jutro kako je bilo, Darko, Černobil broj 2. Ali samo nadam se da na svetu putu neće kiša strefiti, jer vrijeme nikako ne gleda, svaki dan je bilo sunčano, a sad kiša, sad nadam se da neće biti baš putin to neki pola sata što će biti on kući. Bukvalno danas je dan 3 puta hladniji i svježije je nego što je bila. Čita ovaj mjesec, svaki dan je bilo toliko žega, nije se mogla napolje izaći. Samo da ne bude sada kiši, jer je za sada fino svježava, inače je bilo svaki dan, sada je prvi put ono hladnije napolje nego u kući gdje je ono klima, gdje je rasla do osvježenja. Danas ću vam snimiti također još nekih kadrova koji će danas raditi u kući i ovaj vlog ću napraviti na 2-3 dana koja ću, šta ću raditi, iću negdje, tako da ću moći još nešto, a danas ćete vidjeti šta će biti nekih planova danas. Dođu kući, dakle ovaj sad baš što sam provao, ljepota, onako vjetar fino piri, nema sunca da bi u glavu da je toplina, uglavnom ima lepa priroda, nema lijepo, samo ono vjetar, pogotovo malo kad je nizbrod onda s biciklom fino, lijepo ide vjetar, to je to, taman. E sad, pazi ovo, dakle sad, pazi, sad je neki 10 do 12, taman, jedno pola sata, fino,
Da, fino iščitam, čekaj malo, pošto ovdje, dakle, iščitam fino King, jedno, dvije, tri stranice, Mein Kampf, sam, a evo ga, miš, vidite, Mein Kampf, malo pročit da vidim, reko, šta se radi, kako je, svaki dan po dvije, tri stranice, čisto malo ubijem vremena, prelistam, protabilim, šta malo, evo, imam već ovdje neki sadržaj. Dobro, kasnije ću vam pokazati šta sam u Minecraftu radi, kako sam se, šta sam se postigao, šta sam vratio, dobro, to je nebitno, sad ću kasnije se ja tako budem pio kafu ili to nešto, uglavnom, jednostavno, da mi je skoro ispored na balkonu, neću sad izlaz napolje, nemam gdje, ali na balkonu će jednostavno vjetar puše fino, da razladi, sad mi je toplije u kući nego napolju, što je obrnuto bilo ovih dana. E sad ću bukvalno tamo stati, pola sata znam sjeti ovdje na balkon fino pit kafu i laganicom uživati. Dobro, sve sam ovdje malo odmoriti, bukvalno je napolju ljepota. Sunce malo probija, ali toliko lijepo puše vjetar, toliko me razgaljuje. Uglavnom, ja se pukam. Uglavnom ljepota osježava o jedan mjesec dana bukvalno ovako lijepo, nisam vidio da spolja ovako. No jer ne mogu i svaki dan sam se topio. Uglavnom sada gledam, sam malo ovdje, pratim video od, sam malo, od Marka Kops, a evo ga, evo ga, a vi kako ga pratim cijelo. Dakle, pratim, pratim njegov video od, da li je specijalnije, uglavnom za 500.000 pretplatnika, svaka čast kako god, ja mislim da je drugi ili treći najbolji youtuber na Balkanu, uglavnom, stvarno, što se vidjelo na njegovom trudu, čovjek je perfekcija, svaka čast, čestitke. A ništa, ja odu još malo prodisati ovog ove svježine, jel? Dobar dan, ekipa. Dakle, ovaj vlog nastavljamo sutradan, to jest danas, to jest 14. jula, sinuć, to jest jučer nije bilo ništa zanimljivo ovako da snimam, a i danas nemam puno toga jer sam imao neki obaveza, čistio sam tastaturu jedno sat i po polako, dezinfikovao, izvadio svaku slovu polako. Napolje danas žega već ono opet grije, uglavnom ne može se ni izaći. E sad, polako dok sam to odradio sve, onda polako slušam muzike, a tu se nalazi bijelo dugme, jel? Mislim, lagano. E, uglavnom, sad polako ćemo kasnije kafu popit, jer sam završio ono današnje obaveze neke koje znajte, ono što mi je najmrže bilo, očistit nešto, sprem, završit. Danas, to je sam da sedam sada da update-ujem ovo šta se dešavalo. E sad, danas isto neće biti ništa posebno, tako ću vidjeti sutra će ići najvjerovatnije kod Nani ili nešto, pa ću snimiti, završiti ovaj vlog. Uglavnom, eto, ono što bude, jel, što bolje, tu ću snimiti. Tastatura, ljepota. Uglancano. Ekipa, nastavljamo danas vlog, danas je subota 15. juli, dakle, kod Nane sam, sinoć nismo ništa uradili, ništa nije bilo posebno juče, danas vidit ćemo, otići ćemo malo da radimo, oblačno je vrijeme, e sad napravio sam neke kadrove fino ovdje, nebo snimam, uglavnom bacit ću to ovdje, sada što još radim, uglavnom vidit ću ono šta će završit ćemo ovdje najvjerovatnije jer nećemo puno raditi. I što je ovako jako zanimljivo kad ja hoću na me boje, kad malo fino ovako vjetar puši, oblačno, jeste ono lijepo, osježava, ali daj malo sad sunce neko. Thank you.
Sada je tačno 5 sati, dakle, napolje je oblačno, kiša, hoće pa neće. Trebali smo možda večeras ići na bilijar, ali ne, promijenili se, dođe čitava ekipa ovdje, dakle, petak i svi ostali doću ovdje, pa ćemo zaroštiljati, će vapi malo to napolju, fino, tava, sve fino, ali vidit ćemo, kiša je, krene, stane, prokapljava, malo jače i krene, uglavnom zeza. Sada tu igramo, čekamo šta će malo. Igramo na serverima, evo, Balkan Stream se valjda večeras otvara, pa malo ovdje igramo, pa malo i ovdje, e onda i malo ovdje bacimo. Čega, mada mi kreša, ali vidit ću šta ću. A uglavnom javit ćemo se kad večeras budemo šta radili. Već sam skinu, vidiš. Ekipa, i zadnji dan ovog vloga, najvjerovatnije taman ova 4 dana, da završim ovo, danas je nedelja, sinoć smo izroštiljali fino do 12 negdje sjedili, danas je opet oblačno, hladnije napolju, ali danas je sa nama tu i... Ja. Evo ga rođa. On je sinoć došao i danas će on ostati onaj, pak ćemo zajedno, jel kući, vidio ovi muhi ovdje što leti, bube ove ose. Dobro, da ćemo kasnije u radnju, trebali bić. E sad ovdje pravimo ovo, sve što imamo, ali najče ime muske što slušam. Ima, skinuo sam sinoć i Jimi Hendrixa, skinuo i onaj Gary Moore i aj još tako neki. Ima još neki, ali se ne mogu sjetit. E sad, da mi je malo, bukvalno do ljeta se sad rasladit, jes da sam volio ono sunca fino, ali eto, može jo. Evo mi rođe sad kako uči šibce frljatat. Ali ne ide to tako. Uči, ne znači da mora... Pa to, uči i sa frljata šipce, ne ide to... Ne ide to njemu ko meni, fino ovako. Ovako jedno se zapalilo. Jedno, ali nije to kako treba tako lijepo. Ajde, daj još jedno. Evo ga sunce, Gdje je sunce, evo ga. Evo ga probija, iza mene su pčela. Hajde sad, vidi. Ne ide to. Hajde ti probaj! Ne ide to njemu ko meni, ej šta ti. I onaj nakit kad si onog dana u stare ukroz. Konto sam da si preduboko u to stranje upo. Sitnice bude u meni one lude slike stare. Zajedničke gide i upute tvoje kak se cure bare. O, evo ga, idemo u radnju. E sada, što pravi, puše nenormalno vjetar i još kiša pada. Ano, sipi. Radnja nam nije baš blizu. Evo, ako ću promijeniti ovu ruku. Nije baš blizu, ali eto, nije krenila još ono padat li. Samo eto da možemo pješke otići do radnje. Racer, idemo ovim putem. I s rađakom gdje? Jasni. E onda gore iza krivine je radnja. Gdje smo se onda sa onim vlogovima s bajsom spuštali, evo ga rođe tu. Još nekoliko metara i prva svjetska šolja. Ja i prva svjetska šolja je gore odmah iza ne krivine. I evo ga da privedemo i vlog kraju. Dakle, tu sam s rođom i šta radimo? Odmaramo fino sad napolje, jako sunce napokon malo zastjelo. Napominim, ovdje, dakle, evo ga, nama na kanalu smo. Uglavnom, šta je, bližimo se cifri od 1000 subova. E sad, uglavnom, bližimo se cifri od 1000 subova, dakle, fali nam još 18. E sad razmišljam šta bi moglo biti serijal, kako. Pa napišite i ubrzajte malo procese, podijelite, ne, uglavnom da se, da što brže dođemo do cifre od 1 i 0, 0, 0. A to za ovaj vlog, evo ga. I s rođom i naravno do sljedećeg.